U ovom videu ćemo istražiti neke uobičajene stvari koje momci posebno vole kod djevojaka. Iako je svaka osoba jedinstvena i različita, postoje neke zajedničke karakteristike koje se često povezuju sa ženskom privlačnošću. Od sitnica poput slatkih poruka do velikih gestova poput pažljivog slušanja, postoji mnogo načina na koje djevojke mogu pokazati svoju privlačnost prema momcima. Bez obzira na to da li su u vezi ili tek započinju upoznavanje, ove slatke navike mogu pomoći u izgradnji jačeg i zdravijeg odnosa. Smijeh. Prva stvar koju momci vole kod djevojaka je smijeh i pozitivan stav. Djevojke koje se smiju i koje su pozitivne često privlače pažnju momaka, muškarci vole vidjeti žene koje su sretne, smiju se i imaju pozitivan stav prema životu. Osim što privlače pažnju, takve djevojke često ostavljaju dobar dojam na muškarce jer ih smatraju privlačnima i lako se s njima druže. Međutim, neke žene se možda ne smiju toliko, ali to ne znači da ne mogu biti privlačne i zanimljive za muškarce. Svaki muškarac ima svoje osobine koje mu se sviđaju kod žena, pa je važno biti samouvjeren i biti ono što jesmo. Nježnost. Djevojke koje pokazuju nježnost i brigu prema drugima su privlačne. Djevojke koje su nježne i empatične često ostavljaju dobar dojam na muškarce jer pokazuju da im je stalo do drugih ljudi i da su sposobne pružiti podršku i utjehu. Takve osobine su važne ne samo u vezama, već i u prijateljstvima i u općenitoj interakciji s drugim ljudima. Međutim, svatko ima svoj skup vrijednosti i preferencija, pa neki muškarci možda traže neke druge karakteristike kod djevojaka. Važno je biti ono što jesmo i ne mijenjati se samo da bismo se nekome svidjeli. Osjećaj za humor. Momci vole djevojke koje su duhovite i koje imaju dobar smisao za humor. Duhovitost je također vrlo privlačna kod djevojaka. Momci vole kada se djevojka može nasmijati i kad ima dobar smisao za humor. Smisao za humor može biti izuzetno privlačan kod osobe jer često ukazuje na pozitivan stav prema životu i sposobnost da se prebrode teške situacije. Duhovitost također može olakšati komunikaciju i stvaranje opuštene atmosfere u društvu, što je osobito važno u vezama. Međutim, nije svatko jednako duhovit i neki ljudi jednostavno nemaju smisla za humor, što ne znači da ne mogu biti privlačni i zanimljivi. Važno je biti otvoren i iskren u svojoj osobnosti i ne pokušavati se mijenjati kako bi se nekome svidjeli. Komplimenti. Komplimenti su također na vrhu liste stvari koje momci vole kod djevojaka. Iskreni i srdačni komplimenti mogu biti vrlo privlačni. Djevojke koje su sposobne dati iskrene komplimente često se percipiraju kao ljubazne i samouvjerene osobe, što je vrlo privlačno. Međutim, važno je biti iskren u davanju komplimenata, jer pretjerivanje ili davanje lažnih komplimenata može imati suprotan učinak i ostaviti dojam nepovjerenja. Također, treba biti pažljiv s načinom na koji se daju komplimenti, jer neki komplimenti mogu biti neprimjereni ili uvrijediti druge ljude. Pažnja. Kada je riječ o pažnji, momci vole kada se djevojka usredotoči na njih i kada im posveti svoju pažnju. To može biti nešto sitno, poput slušanja ili nešto veće poput planiranja romantične večere. Pažnja je vrlo važna u bilo kojem odnosu, pa tako i u vezama. Muškarci cijene kada se djevojka usredotoči na njih i kada im posveti svoju pažnju, jer to pokazuje da im je stalo do njih i da ih žele bolje upoznati. To može biti kroz aktivnosti poput zajedničkog gledanja filma, kuhanja večere ili zajedničkog hobija. Osim toga, pažnja se može pokazati i kroz sitnice poput slanja poruka ili malih poklona, što također može biti vrlo privlačno. Važno je da pažnja bude iskrena i spontana, a ne preuzetna ili pretjerana, jer to može ugroziti ravnotežu u vezi. Samopouzdanje. Djevojke koje su samopouzdane i imaju pozitivan stav prema sebi su privlačne. Samopouzdanje je vrlo privlačno kod djevojaka i kod muškaraca. Osobe koje su samopouzdane imaju pozitivan stav prema sebi i vjeruju u svoje sposobnosti, što može biti vrlo privlačno za druge ljude. Samopouzdane osobe često djeluju privlačnije i privlače pozornost jer su opuštenije i manje opterećene samim sobom, a to ih čini ugodnijim sugovornicima i partnerima. Međutim, važno je napomenuti da postoji razlika između samopouzdanja i prepotencije, a prepotentnost može odbiti druge ljude. Stoga je važno razviti zdravo samopouzdanje koje se temelji na realnim postignućima i iskustvima, a ne na pretjeranom uvjerenju u vlastite sposobnosti. Miris.
Miris može biti vrlo privlačan za muškarce. Ugodan miris može biti vrlo privlačan i može pomoći u stvaranju privlačnosti između partnera. Međutim, važno je naglasiti da se to ne odnosi samo na parfeme ili druge mirise koje djevojke koriste, već i na osobnu higijenu. Dobra higijena može pomoći u stvaranju ugodnog mirisa tijela koji je privlačan za druge ljude. Važno je imati na umu da je miris individualna stvar i da ono što je jednom čovjeku privlačno možda neće biti privlačno drugom, stoga je važno da svatko bira miris koji mu najbolje odgovara i koji će pomoći u stvaranju privlačnosti za njegovu osobu. Zanimljivost. Zanimljivost i individualnost su također vrlo privlačni kod djevojaka. Muškarci često cijene kada djevojka ima svoj život, hobije i interese jer to pokazuje da je neovisna i samostalna osoba koja ima svoje ciljeve i ambicije u životu. Biti strastveno nekoj aktivnosti ili hobiju može biti vrlo privlačno jer pokazuje da osoba ima svoju strast i da želi nešto postići u životu. Međutim, važno je da se u vezi postigne ravnoteža između osobnih interesa i angažiranosti u vezi. Fizički kontakte. Fizički kontakt može biti vrlo privlačan i može pomoći u izgradnji bliskosti i privrženosti. Male geste poput dodira po ruci ili ramenu mogu pokazati interes i privlačnost, ali također je važno voditi računa o tome da se poštuje osobni prostor druge osobe i da se ne prelazi granica njihove udobnosti. Važno je uspostaviti međusobno razumijevanje i komunikaciju kako bi se zajednički odredile granice u fizičkom kontaktu. Slušanje. Aktivno slušanje i dobre komunikacijske vještine su vrlo privlačne kod djevojaka. Momci vole kada se djevojka zna usredotočiti na njih i aktivno ih slušati tijekom razgovora. Također, važno je da djevojka zna izraziti svoje mišljenje i osjećaje na jasan i konstruktivan način. Dobro uspostavljena komunikacija može biti ključna za izgradnju zdravog i snažnog odnosa. Emocionalna inteligencija. Momci vole djevojke koje su emocionalno inteligentne i koje znaju kako se nositi s osjećajima. Emocionalna inteligencija je izuzetno važna u svim odnosima, uključujući romantične veze. Djevojke koje su emocionalno inteligentne imaju razvijene vještine poput razumijevanja vlastitih emocija, suočavanja s njima na konstruktivan način te prepoznavanja i odgovaranja na osjećaje druge osobe. To može biti vrlo privlačno za momke koji traže partnericu s kojom mogu ostvariti dublju i zdraviju vezu. Iskrenost. Djevojke koje su iskrene i otvorene su privlačne. Iskrenost i otvorenost su osobine koje mnogi ljudi cijene, uključujući i muškarce. Djevojke koje su iskrene i otvorene obično su privlačne jer stvaraju osjećaj povjerenja i autentičnosti u odnosu. Spremnost na avanturu. Djevojke koje su spremne za avanturu i koje su otvorene za nove stvari su privlačne za mnoge momke. Spremnost na avanturu pokazuje da je djevojka otvorena za nove doživljaje i izazove, te da je sposobna uživati u životu i ne boji se isprobati nešto novo. To može biti vrlo privlačno za momke koji su također avanturistički nastrojeni. Poštovanje. Djevojke koje pokazuju poštovanje prema drugima su privlačne. To uključuje poštovanje prema njihovim prijateljima, obitelji, kolegama, ali i prema nepoznatim ljudima. Momci vole kada djevojka ima osjećaj za druge ljude i pokazuje im poštovanje. Pokazivanje poštovanja prema drugima može ukazati na karakter i vrijednosti djevojke, što je privlačno za muškarce koji traže ozbiljnu vezu. Komunikacija. Dobra komunikacija je iznimno važna u odnosu, stoga je privlačno kada je djevojka sposobna jasno i otvoreno izraziti svoje osjećaje i misli te slušati i razumjeti partnera. Dobro razvijene komunikacijske vještine, kao što su sposobnost slušanja i izražavanja ideja jasno i sa suptilnošću, mogu biti privlačne za momke kod djevojaka. Vještina dobre komunikacije može pomoći u održavanju zdravog i uspješnog odnosa. Sve u svemu, ove stvari su samo neke od ponašanja koja su privlačna momcima kod djevojaka. Važno je zapamtiti da je svaka osoba jedinstvena i da svaka veza ima svoje jedinstvene vrijednosti i prioritete. Ipak, ove ideje mogu poslužiti kao smjernice za stvaranje zdravog i sretnog odnosa između djevojke i momka. Hvala vam na gledanju.